sklopu strukovnog centra izvrsnosti iz prometa i logistike. Izuzetno nam je zadovoljstvo u ime Strojarske i prometne škole pozdraviti uvažene goste. Župana Varaždinske županije, gospodina Anđelka Stričaka. Ravnatelja Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, gospodina Milu Živčića. Pročelnika Upravnog odjela za prosvjetu, kulturu i sport, gospodina Miroslava Huđeka. Voditeljicu službe za strukovno obrazovanje u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, gospođu Vesnu Hrvoj-Šit. Predsjednicu Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama Hrvatske, gospođu Nadu Lovrić. Također pozdravljamo predsjednika Udruge hrvatskih cestovnih prijevoznika, ujedno i potpredsjednika Županijske skupštine, gospodina Dragutina Kranjčeca, a i ostale prisutne predstavnike iz udruge. Pozdravljamo i ostale predstavnike Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama. Zatim predstavnike Obrtničke komore Varaždinske županije, predstavnika Županijske komore Varaždin, prodekanicu Međimurskog veleučilišta, predstavnice Hrvatske udruge poslodavaca, poštovane ravnateljice i ravnatelje srednjih škola Varaždinske županije, sve gospodarstvenike, suradnike škole, članove školskog odbora, gospođu ravnateljicu škole, poštovane nastavnike, sve djelatnike naše škole i drage učenike. Naša škola je škola koja, sam naziv govori, djeluje u dva sektora, u sektoru strojarstva i u sektoru prometa. Ona ima također, na što smo veoma ponosni, dva centra izvrsnosti, strukovna centra izvrsnosti. Jedan je strukovni centar izvrsnosti i strojarstva koji smo prije 2 godine uz pomoć naših osnivača obnovili stare radione i opremili nove praktikume iz područja strojarstva i time digli nastavu strojarstva na jedan viši nivo. Sada trenutno u tijeku završavamo proces centra izvrsnosti iz prometa koji postoji već, naznake za to postoji neko vrijeme, a ovaj praktikum za vozače motornog vozila je samo točka na i koja će podići još na višu razinu našu školu u sektoru prometa, iako moram reći neskromno da smo na samom vrhu. Nešto malo o našoj...
samo o našoj školi jer imamo ovdje goste koji su nam prvi puta. Naša škola evo ima 635 učenika kroz 31 odjeljenje. U samom sektoru prometa imamo 258 učenika koji se obrazuju u 3 zanimanja. 4-godišnja zanimanja tehničar za cestovni promet, tehničar logistike i špedicije i 3-godišnji program vozača motornog vozila koji smo u zadnje vrijeme upravo slušajući potrebe tržišta pojačali i upisujemo veći broj razrednih odjeljenja, pa trenutno 103 učenika su ovdje kod nas na školovanju kroz 5 razrednih odjeljenja. Zašto smo mi izvrsni i zašto centar izvrsni? Zato što jesmo. Zato što naš sektor prometa je sektor koji već dugi niz godina je na vrhu svih natjecanja. Sudjelujemo u World Skills Croatia od prvog dana, državni smo prvaci ili vice prvaci, a ono što mene osobno veseli da su naši nastavnici ti koji su izvrsni, jer od 11 članova stručnog vijeća prometa, evo mi imamo 6 mentora i 1 savjetnika, ali to će se veoma brzo promijeniti jer već u utorak dolaze 4 napredovanja u izvrsnog savjetnika i 3 napredovanja u savjetnika. I kad imate takve nastavnike, onda naravno da tu su i rezultati. Ono što ja posebno ovdje naglašavam, a to da su to 90% naši bivši učenici koje smo mi ovdje zapravo školovali, odgojili, koji su nam se vratili i koji poznaju kako ova škola diše i tu je taj centar izvrsnosti našao svoje mjesto. Sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja realiziramo na taj dan jedan projekt. Ove godine na red je došao strukovni centar iz prometa. Prošle godine je bilo nešto drugo. Prije par dana ministar Fuchs potpisao je novu odluku na 66.000 eura za novi projekt kojega ćemo ove godine napraviti. Ovaj tu projekt dobili smo od ministarstva 98.000 eura. I tako je. Zadnjih 7 godina, svake godine nas ministarstvo prati. Ja lijepo molim gospođu Vrdošić da zahvali našem ministru. Ja ga pozdravljam kako to je ono nekad se reklo gdje god bio, jer mi bez ministarstva ne možemo. Ne možemo niti u ovom dijelu kada radimo infrastrukturu, opremu ili neki drugi program, a ne možemo i bez suglasnosti koje dobivamo na nove programe. Svake godine imamo puno poštovanja od ministarstva kad predlažemo naše programe upisa. Uvijek se dogovorimo i to sve radimo po načelu međusobnog poštovanja. Rezultati koji su postignuti, i zahvaljujem županiji što je to prepoznala, mogu se cijeniti samo prema sinergiji ministarstva i osnivača škola, u ovom slučaju Varaždinske županije, i samo takva ulaganja imaju svrhu smisla. Zahvaljujem i koristim priliku da zahvalim i ispred Službe za strukovno obrazovanje na dugogodišnjoj suradnji, pogotovo u posljednjim godinama kada se prepoznaju sve važni projekti u koje ministarstvo pokreće, u kojem je Varaždinska županija jedna od vodećih. Ono što želim naglasiti ovom prilikom da u zadnjih 6 godina je uloženo u strukovno obrazovanje više nego ikada do sada. Ja to mogu svjedočiti obzirom da sam cijeli svoj život i radni vijek provela u strukovnom obrazovanju, nikad, ali zaista nikad. Toliko sredstava nije uloženo u strukovne škole i samo je bilo pitanje onih koji su bili dovoljno spretni i vizionarski posloženi da ta sredstva i u najboljem smislu iskoriste. Drago mi je što imam danas priliku nazočiti ovom otvorenju i zaista vam čestitam na svemu što ste uložili u opremu da bi ovo danas bilo moguće. Međutim, dopustite mi da čestitam i nastavnicima koji su odgojili ovako krasne mlade ljude, ravnateljici koja je svom svojom snagom i energijom, o čemu isto mogu svjedočiti, pokrenula mnoge stvari na boljitak obrazovanja i u konačnici na boljitak svih ljudi u Republici Hrvatskoj. Hvala vam lijepo. S druge strane, moram vam priznati da sam spremio jedan prigodan govor, ali ne znam gdje sam ga spremio, pa ću morat nešto iz glave.
A ono što me posebno dojmilo je zapravo sve ono što smo imali prilike čuti u govoru ravnateljice, tako da prije svega onda pozdrave i čestitke upućujem osnivaču, županu, ravnateljici, jer ovo što smo imali prilike, zvonilo je. Ovo što smo imali prilike čuti je doista impresivno i s druge strane dok sam sve to skupa slušao u meni se zapravo pojavila jedna vrsta zavisti iz dva razloga. Prvi ću vam reći odmah, a to je da zavidan sam vama koji sjedite na suncu, vjerujte ovdje u hladu nije tako lijepo. Drugi razlog zašto sam zavidan reću vam na samome kraju. Čak nije ni loše što mi koji govorimo sjedimo naprijed, hladno je pa ćemo biti kraći u svojim govorima, tako da ima i to svoje prednosti. Ovakav centar izvrsnosti zapravo pokazuje činjenicu koja malo prolazi ispod radara. Naime, strukovno obrazovanje zapravo dobiva sve više i više na važnosti u Republici Hrvatskoj. Strukovno obrazovanje se nekad doživljavalo kao drugi izbor, danas to više nije tako. Danas se strukovno obrazovanje ne doživljava na taj način, a to je zato što se zapravo već godinama vodi jedna vrlo ozbiljna obrazovna politika i to je pokazatelj upravo i ovo je činjenica jedne takve obrazovne politike s jedne strane na nacionalnoj razini koju vodi Ministarstvo znanosti i obrazovanja, ali bome s druge strane na županijskoj razini kada imamo priliku vidjeti kada jedna županija vodi vrlo ozbiljnu, vrlo ciljanu obrazovnu politiku i upravo ova županija je dobar primjer toga jer evo i sam sam imao prilike u nekoliko navrata sudjelovati na otvaranju različitih praktikuma, centara izvrsnosti. Danas zapravo u strukovnom obrazovanju stalno govorimo kroz neke centre kompetencija, centre izvrsnosti i strukovno obrazovanje škole kao ova zapravo postaju primjeri kako se može mijenjati obrazovanje usmjereno upravo prema učenicima, pa čak i onda kad imaju tambure u rukama. Dakle, imamo priliku svjedočiti svakom novom iskoraku, imamo priliku svjedočiti neprestanom rastu strukovnog obrazovanja i imamo priliku zapravo vjerovati da budućnost strukovnog obrazovanja u onom najboljem smislu je zagarantirana. Zagarantirana je upravo u onom trenutku kada se vodi ozbiljna nacionalna obrazovna politika, kada se vodi ozbiljna politika na nižoj razini kao što je ovdje županijska politika i kada škole vode i u školama rade ljudi kao što je ravnateljica ove škole i kao što su nastavnici ove škole. Zato ste vi izvrsni, zato imate izvrsne učenike i na kraju da završim s onim drugim zašto sam zavidan. Naime, ovo je očito jedna mikroklima koja pomaže izvrsnosti i dovoljno je doći živjeti s vama pa da budete najbolji trener nogometne reprezentacije na svijetu. To je drugi razlog zašto sam zavidan, prekratko dolazim ovdje. Kada bi bio i ja, možda bi i ja postao izvrstan, zato ostanite izvrsni, radite u korist budućnosti ovih mladih ljudi ovdje, nastavite tako, nemojte ostati izvrsni, budite bolji od toga, a mi ćemo onda nastojati dolaziti što češće, možda ta izvrsnost pređe na nas. Živjeli. Sa obilježavanjem Dana talenata ili Dana darovitih učenika započeli smo sinoć otvaranjem jedne izložbe likovnih radova, također naših učenika koji pohađaju Centar izvrsnosti iz likovnog. Nastavili smo jednim koncertom u glazbenoj školi i završavamo danas otvaranjem ovog praktikuma u kojem se nalazi prvi simulator vožnje za vožnju teretnim vozilima. Varaždinska županija već 20-ak godina baštini taj trend rada sa darovitom djecom, a unazad 2-3 godine kad govorimo i o strukovnim zanimanjima. Upravo taj rad sa strukovnim centrima se pokazao jako dobar, jer na jednom mjestu okupljamo srednjoškolsko obrazovanje, realni sektor i akademsku zajednicu. Naime, sigurnost cestovnog prometa ovisi o 3 faktora: vozaču, vozilu i cesti. I naravno da na jednom mjestu treba o svemu tome porazgovarati. Ponekad niti nismo svjesni koliko je pojedino zanimanje bitno. A kad govorimo o vozačima, najbolje se vratiti koji 5 godina unazad i pogledati primjer Velike Britanije.
Tvornice, skladišta su im bila puna robe, rafinerije pune, a u dućanima, trgovačkim centrima, benzinskama skoro pa ničega. Nisu imali dovoljno vozača. Sad bi na svakom takvom jednom primjeru strukovnih zanimanja ili od zanimanja mogli izvući pojedinu pouku. Stoga je bitno da ovaj centar dobro radi, a ja smatram da dobro radi. Apeliram i na Gospodarsku i Obrtničku komoru da daju prijedloge ako treba još koji centar formirati, osnovati. Naš upravni odjel i vjerujem naše škole su spremne im izaći u susret, jer bitno je da obrazujemo kadrove ne za zavod za zapošljavanje, nego ono što je potrebno. A isto tako da razvijamo talente naših učenika, da se bave onim što vole i jedino na taj način u tom dijelu koji vole mogu dati najviše od sebe. Pročelniče, Kranjčić, odite bliže. Ravnatelju. Ne, samo se... Mi ćemo samo nadgledati. Pa ja onda bi... Da ne otvaram. Dobro. Držite da ne padne. Evo. Kratkicu mi je otvoren, molim vas, evo. Ime tako. Dobro. Ravnateljice, kaj sad? Pa ne znam, evo, tu nam naši vozači, maturanti koji će vam pokazati kako se to radi. To je firma naša koja je radila, znači ovdje na ovom ekranu
ćošku se vidi kako učenik vozi, znači kamera je ultrazvjezdno složena i skinute su naravno naše ceste, naš Varaždin, autocesta, tako da...